Veliki pozdrav svima, ja sam Elita Manojlović i danas sam odlučila da s vama popričamo o onom pojmu koji često čujete u današnje vrijeme, a to je pojam rada na sebi. Što zapravo znači raditi na sebi, kako to izgleda? Ja vjerujem da velika većina vas ima pretpostavku o tome, možda točno zna, već ste radili na sebi i tako dalje. Međutim, primijetila sam da isto tako jako puno ljudi ne zna točno što znači rad na sebi. Pa sam evo odlučila da malo o tome popričam, da vam objasnim koji su načini rada na sebi i zapravo kako to promjenu na sebi možemo napraviti. Što se događa nama kad se promjena dogodi i gdje se točno ona dogodi. Pa evo, krenula bih prvo od pojma naše podsvijesti ili ti programa koje mi nosimo u sebi, koje smo stjecali tijekom života na različite načine. Dakle, programi su nešto u što smo se mi u životu uvjerili, mogu slobodno reći naše uvjerenja. Kad kažem programi, onda podrazumijevam da postoje oni programi koji su dobri za nas, koji nam nečemu služe, koji nam dobro služe, i postoje programi koji nas naravno ograničavaju. U svakom slučaju, mi smo satkani od velike količine programa i zapravo sve ono što radimo u životu, sve ono što se pokazuje na ovaj ili onaj način u našem ponašanju, produkt je nekakvog programa. Programi nastaju cijeli život i naravno da najprije nastaju u djetinjstvu kada prolazimo određena iskustva, kada nam roditelji sugeriraju neke stvari, kada i sami donesemo neke zaključke. Problem programa, odnosno izazov programa je upravo u tome što oni nastaju već od ranog djetinjstva, kada naš mali um ne može baš donijeti neke konstruktivne zaključke koji su, ajmo reći, istina, nego donosi zaključke na osnovi onoga što mali um zna. Ali kasnije, kada smo odrasli, mi vrlo često, prolazeći određena iskustva, donesemo neki zaključak koji možda jeste fakat u tom trenutku u kojem se on događa, kao na primjer ostavio me dečko, nisam dovoljno vrijedna jer mi je to i rekao, zašto me ostavio, ili nisam položila ispit, nisam uspjela u nečemu na poslu ili bilo gdje. Znači nešto je fakat, tako se dogodilo. Međutim, to što mi zaključimo u tom trenutku postaje naš program, pogotovo ono što zaključimo o sebi. Postaje nešto što priljepimo onako kao jednu naljepnicu sebi i uz pomoć tog programa nadalje funkcioniramo. Ako sam jednom u životu promislila o sebi na način da nešto negativno ili ograničavajuće, kako hoćete, recimo nisam dovoljno vrijedna, nisam dovoljno pametna, nemam dovoljno znanja, ali šta god da se događa u životu, pa šta god da možemo zaključiti u životu, to postaje nadalje naše uvjerenje i to toliko snažno uvjerenje. Normalno je da ako smo se nešto uvjerili, da naprosto u to vjerujemo i da onda teško mijenjamo to uvjerenje, teško mijenjamo tu predodžbu o sebi, teško mijenjamo predodžbu o nekoj situaciji i nadalje program koji smo utkali u sebe, koji smo pohranili u toj situaciji, upravlja sa nama, tako da u svakoj sljedećoj koja je slična ili manje slična, mi proizvodimo isti rezultat. Ako sam jednom zaključila da nisam dovoljno vrijedna, to će se reflektirati na moja druga životna polja i druge situacije koje prolazim i to ja nisam vrijedna, ću uvijek iznova dokazivati sebi u iskustvu da je istina. E sad, rad na sebi znači da mi zapravo detektiramo najprije koji su to programi koje mi želimo odstraniti ili promijeniti, oni koji nam više ne služe. I radom na sebi mi zapravo
mijenjamo te zaključke i odluke koje smo nekad donijeli u nekom, recimo, lošem iskustvu ili lošem odnosu ili u nekoj situaciji, može biti trauma, ali može biti i iskustvo koje nije bilo pretraumatično, naprosto se dogodilo neko iskustvo. Tom prilikom kada mi donesemo zaključke, mi zapravo oduzimamo iz svog unutarnjeg sustava one resurse, mi u NLP-u to zovemo resurse, odnosno one sposobnosti koje su vezane na taj program, odnosno na taj zaključak koji smo donijeli. Znači, ako ja zaključim da nisam dovoljno vrijedna zato što imam dokaz iz nekog iskustva, to se pokazalo tako, ja sam tada u svojoj glavi zapravo odbacila resursu vrijednosti. Vrijednost, moja osobna vrijednost tada prestaje da bude u funkciji unutar mom sustavu, unutar mene i moja podsvijest nadalje funkcionira tako da sve što ja radim dokazuje se da eto ja nemam tu vrijednost ili da ja ne mogu postići nešto što je vezano za moju vrijednost ili za što mi treba ta resursa vrijednosti. E sada, podsvijest je jedan program, jedan mehanizam koji pohranjuje apsolutno sve što mi čujemo, vidimo, osjetimo. I zapravo se događa to da svaki put kad unesemo novu informaciju, podsvijest nju obradi i dolazi do neke promjene u nama. Šta to znači u kontekstu rada na sebi? To znači da čak i onda kada mi pročitamo neku informaciju, recimo neku knjigu ili neki tekst iz kojeg ćemo dobiti neko razumijevanje nečega što je kod nas u našoj podsvijesti bilo, ajmo reći, problematično, što nosi sa sobom izvjesne traume, izvjesne zaključke koji su nas u nečemu limitirali ili nas limitiraju u životu, da to razumijevanje koje smo dobili iz te knjige ili iz tog članka koji smo pročitali, da će se ono sada pohraniti kao novo znanje, nova informacija i na neki način integrirat će se u taj program koji već postoji tako što će ga djelimično promijeniti. Tako da ako ja pročitam da svaki put kad se dogodi da recimo evo na tom primjeru prevario me partner, nisam dovoljno vrijedna ili nisam položila ispit, nisam dovoljno vrijedna ili pametna. Ako pročitam informaciju koja kaže da ljudi ponekad u nekim situacijama naiđu na partnere koji ih uče nekoj lekciji i zbog toga im se događa da ih partneri ostavljaju ili da to ostavljanje ima neki, može imati neki drugi kontekst ili tako nešto slično, tada će moja podsvijest detektirati, aha, pa možda nije taj zaključak koji sam ja donijela jedina istina. Možda se tu krije i nešto drugo zašto se meni upravo to dogodilo. Možda to ima neko drugo značenje. I ako neko drugo značenje prihvatimo, bilo kroz tekst ili svoje razmišljanje, ako nas taj tekst ili priča sa nekom osobom navede na to da bi to moglo imati neko drugo značenje, da nismo samo mi krivi. Možda je taj partner u tom trenutku, baš on je mislio da nije dovoljno vrijedan, pa iz tog razloga otišao na drugu stranu. Tada ćemo mi u svojoj podsvijesti promijeniti tu informaciju djelimično i po tom pitanju vrijednosti ćemo zapravo početi ponovo se osjećati bolje, odnosno dobit ćemo resursu vrijednosti natrag, djelimično. Kažem djelimično i kad pričam o literaturi, o knjigama i tako dalje, onda moram reći da su knjige stvarno jedan dobar izvor informacija kad je u pitanju rad na sebi. Međutim, nisu sve knjige za svakoga i nemaju sve knjige istu mogućnost za svakoga da postignu određeni cilj ili ti bolje reći rezultat. Zašto? Pa zato što
Recimo, ja kad čitam knjigu koja je na temu ljudskih resursa, rada na sebi, nekakvih mudrosti, svašta nešto na tu temu, ja pošto imam duboko razumijevanje svih tih mentalnih procesa, imam puno edukacija, puno psiholoških znanja i tako dalje, meni će neka informacija koja je nova za mene ili koju sam taj tren pročitala, možda ja nju znam, ja je znam, ali mi u mom problemu u kojem se nalazim trenutno nije pala na pamet, jer uvijek kad smo u problemu, onda smo jako duboko involvirani pa se ne sjetimo uvijek svega što bi nam moglo pomoći. Kad ja pročitam to u nekoj knjizi, meni će kliknuti, jao, da, to je to, i ja ću momentalno promijeniti svoje stanje unutarnje, jer će mi ta spoznaja zapravo vratiti resurse i ta spoznaja će omogućiti da ja rastem. Međutim, neko ko ima manje znanja, ko ima manje rada na sebi, razumijevanja svih tih unutarnjih procesa, može pročitati knjigu i naravno interpretirat će na svoj način, ali da li će interpretirati na način koji će omogućiti toj osobi da ona promijeni svoje unutarnje stanje, neki program, da nešto spozna i da vrati resurse, to je veliko pitanje. I zato uvijek kad pričamo o knjigama, člancima, one su jako učinkovite, samo što imaju svoj limit koliko mogu postići. Druga priča jeste konkretan rad na sebi, a to su treninzi koji nam omogućavaju da dobijemo tu promjenu uvjerenja. Dakle, na tržištu postoji strahovito velika količina metoda uz pomoć kojeg terapeut zajedno sa klijentom ulazi u podsvijest, pronalazi gdje su i kada i kako programi nastali i ima mogućnost uz pomoć te metode da promijeni taj program, da zapravo promijeni informaciju koja se nalazi, a koja je ograničavajuća u ljudskoj podsvijesti i koja kreira taj ishod koji ne želimo, koji nije dovoljno dobar za nas. I samim tim, kada napravi tu intervenciju, događa se promjena u ponašanju. Nešto što prije nismo mogli ili smatrali, sada možemo. To se događa naravno po defaultu. I to se događa na nekakvim individualnim sesijama na koje ljudi odlaze da bi nešto naravno postigli. Međutim, ja sam u svom radu, kako evo već samo malo 8 godina skoro, radim sa ljudima što individualno, što u grupama, shvatila sam da je najbolja kombinacija rada na sebi upravo kombinacija sve tri opcije, treću vam još nisam rekla, ali ću sada reći, sve tri opcije koje omogućavaju onda da čovjek promijeni, prvo osvijesti koja su mu uvjerenja, drugo razumije i treće da izvrši tu intervenciju da promijeni to uvjerenje koje ga ograničava. Dakle, prva opcija jeste čitanje knjiga i osvještavanje nekih stvari. Druga opcija je rad na sebi u individualnim sesijama jedan na jedan. A treća opcija jeste edukacija koja će omogućiti razumijevanje mentalnih procesa, zatim nekih ljudskih struktura koje mi nosimo u sebi, jer je psihologija to jako lijepo uspjela detektirati i definirati kroz neke lekcije koje se uče tijekom treninga. Recimo, trening NLP Practitioner je jedan vrlo vrijedan trening koji upravo integrira i daje sve te mogućnosti, dakle, spoznaje i znanja, razumijevanje što se događa u nama, što se događa u drugoj osobi kada se nalazimo u nekoj situaciji koja je za nas teška, ograničavajuća, bilo da je u pitanju naše osobno postignuće, znači nekakvo kretanje prema nečemu što želimo pa ne možemo, ili ti nekakva komunikacija koja je interaktivna gdje postoje dvije ili više osobe i postoje nekakva ograničenja u odnosima, u komunikaciji, u motivaciji ili čim šta god da se događa tamo gdje ima više ljudi. Dakle, najbolja kombinacija rada na sebi jeste razumijevanje, znači integracija znanja kroz edukaciju psihološke prirode plus trening
koji će omogućiti da upravo ono što spoznamo u sebi promijenimo radom na sebi, metodama koje učimo na treningu, kako se to radi, što naravno učimo na NLP-u. Dakle, ove dvije stavke na NLP-u imamo konstantno, svih 130 sati imamo i rada na sebi i edukacije koja omogućava razumijevanje i ta kombinacija je savršena. To se pokazalo iz mog iskustva da je najbolja. I tek na kraju nam onda dolaze knjige i članci koje možemo, kada imamo svo to razumijevanje, još i bolje čitati. Možemo bolje razumijeti što u njima piše i onda nam one mogu omogućiti taj klik koji se dogodi, ha, to je to što smo pričali na edukaciji, to je to što sam primijetila kod sebe, to je to što trebam napraviti, pa da bi se neki moj unutarnji obrazac promijenio i moje ponašanje bilo drugačije i onda samim tim i moj rezultat. Dakle, edukacija, rad na sebi u vidu vraćanja resursa plus literatura koja će omogućiti da onda sve to nekako upotpunimo i da dobijemo jednu kompletnu sliku cijele priče i metode koje će omogućiti da mi onda, kada dobijemo tu sliku i dobijemo uvide koji su naši ključni programi koje trebamo mijenjati, da uz pomoć tih metoda onda možemo ih i promijeniti. I na kraju literatura koja će sve to potvrditi i naravno kada promatramo različite metode, recimo ja sam fokusirana na NLP, NLP mi je puno toga objasnio, ali kad čitam neke druge metode, manje više baza je ista, ali tamo pročitam nešto što recimo u NLP-u nisam dobila i mogu integrirati onda to kao još jedno dodatno znanje. Ili najčešće se polaznicima mojim dogodi da tijekom edukacije dok jesu tu, fokusirani su na svoje ključne probleme koji su u tom trenutku aktualni, koji su im važni, neke ciljeve koje žele postići itd., spoznaje koje im trebaju. A kasnije kada čitaju neku drugu literaturu, sjete se naravno i nekih drugih tema ili im ta literatura otvori druge teme i onda lijepo ona znanja koja imaju mogu integrirati u ono što čitaju sa strane i tada dobiti jednu kompletnu sliku svojih unutarnjih stanja, a to je zapravo najvažnije od svega. Da dobijemo sliku, odnosno osjećaj što se to u nama događa u svakom trenutku u životu i da znamo sa tim osjećajima ili tim emocijama upravljati kako bismo se pragmatično, konstantno kretali prema nekim svojim ciljevima ili vibraciji koju želimo postići, manifestaciji nečega što želimo da postignemo, ovisno o tome kojim jezikom vi govorite kad je rad na sebi u pitanju. Vibracija je jedan pojam koji govori, koji drugčije izgovaramo, ali u principu isti je princip. Evo, to sam htjela reći kroz ovaj video, što zapravo znači raditi na sebi. I ako ste do sada čitali knjige, bili na puno seminara, recimo, dobili puno informacija, sigurno je da, i najčešće se dogodi da ljudi, recimo, kada dođu na NLP practitioner, kažu, imam kao jednu ploču na kojoj se nalazi onako nekoliko upaljenih svjetiljki i ima nekoliko rupa koje još uvijek nisam osvijestio, kao da mi još nešto fali da sve to povežem. Zašto se to događa? Pa zato što ste čitali, prošli ste možda jedan dio rada na sebi kroz neku metodu, ali nemate tu kompletnu sliku, nemate i edukaciju, i rad na sebi, i literaturu koja će onda omogućiti da sve to i razumijete i koristite na onaj dobar način i tada se rezultati puno bolje primjećuju u vašem životu. I upravo je to razlog zašto recimo najveća količina ljudi koja kod mene prolazi NLP, nakon treninga ima izvrsne rezultate, baš zato što evo, integriramo sva ova tri polja. I definitivno, ako ste odlučili raditi na sebi,
Moja preporuka vam je da se upišete na NLP Practitioner zato što će vam on dati cijelu tu bazu koja je potrebna, a sve druge nijanse koje još budu potrebne da se nadodaju, moći ćete iz nekakve literature, iz nekakvih možda drugih metoda, ali NLP je definitivno baza i znanja i rada na sebi. Eto, to sam htjela danas da vam ispričam. Ljubim vas puno i vidimo se na Practitioneru. Bog!